Evo nas u otvorenom studiju, još jedan za dobar dan. Ovdje je s nama gospođa doktorica znanosti Vera Blažević-Krezić. Dobar vam dan i dobro nam došli u otvoreni studio. Dobar dan vama i svim vašim gledateljima. Eto, povodom lijepe nagrade Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti dodijela vam je nagradu za 2020. godinu za najviša znanstvena i umjetnička dostignuća u području filoloških znanosti. Ovako zanimljiva cijela je ova rečenična konstrukcija bila. Malo toga možda neki nisam niti razumjeli. Objasnite nam o čemu je riječ. Pa riječ je zapravo o vrlo važnom priznanju koje dolazi od prestižne hrvatske institucije, dakle Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, utemeljene još polovicom 19. stoljeća zaslugama Đakovačkog, Osječkog, odnosno Đakovačko-srijemskog biskupa Josipa Jurija Strossmayera, isto tako važnoga za problematiku posvećenu ovoj knjizi, odnosno problematiku kojom se bavi nagrađen knjiga, tako da se time isto tako zatvorio jedan lijep krug. Dakle, Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti već ima dugu tradiciju nagrađivanja kvalitetnih umjetničkih i znanstvenih dostignuća i čini to na godišnjoj razini. Dakle, u danu kada se proslavlja i Dan Akademije, 29. travnja. Tako da službeno meni ova nagrada još nije uručena, ali smo obaviješteni i kao ustanova i kao pojedinac. Dakle, obaviješteni smo nagrađivanju, o postupku nagrađivanja. Dakle, 29. travnja najvjerojatnije u nekakvom virtualnom okruženju ta će nagrada i službeno biti dodijeljena. A dodijeljena je dakle jednoj filološkoj knjizi, kako i kaže samo obrazloženje. Mi se dakle bavimo, i moja mentorica, profesorica Milica Lukić i ja, na Filozofskom fakultetu u Osijeku filologijom. Ljubavlju prema, kultiviramo dakle ljubav prema pisanoj riječi, ali i govorenoj. Bavimo se prije svega poviješću hrvatskog književnog jezika, etapama koje su se zapravo odvijale u srednjem vijeku, od 9. tako reći do 16. stoljeća, ali jasno i izlazimo iz tih okvira. Redovnim smo kolegijima kao što je staroslavenski jezik, kao što su slavenska pisma, kao što je povijest hrvatskih glagoljaša i njihova jezika. Dakle, takvim nekakvim redovnim izbornim kolegijima mi smo zapravo posvećene svim kulturnim, književnim, jezičnim fenomenima koji izlaze iz te srednjovjekovne hrvatske književno-jezične riznice. Međutim, bavimo se u ovom znanstvenom smislu i novim vijekom, odnosno životom hrvatskog glagoljaštva i hrvatskih glagoljaša od 16. praktično do 20. i 21. stoljeća. Dakle, bavimo se i znanstveno proučavanjem tih novovjekovnih crkvenoslavenskih glagoljaških fenomena, ali i popularizacijski. Nastojimo sa studentima svake godine oblikovati nekakve kreativne zadatke koji često nađu i medijskog odjeka kako bismo ispopularizirale priču ovoga, zapravo položenu i u same temelje hrvatskog kulturnog i nacionalnog identiteta, dakle priču o glagoljici, glagoljaštvu, hrvatskim glagoljašima nekada i danas. Da. Evo, vidjeli smo na Filozofskom fakultetu, bila nam je gošća profesorica književnica, evo neću se sjetiti sigurno imena, ali govorili smo o glagoljici, ona se bavi glagoljicom i o tome je ocijenjen projekt koji je bio oslikavanje na Filozofskom fakultetu o glagoljaškom pismu, pa je bilo jako zanimljivo isto. Vjerujem da je s vama razgovarala onda moja mentorica, profesorica Milica Lukić i njezina bliska suradnica, književnica i sveučilišna profesorica Jasna Horvat, koja radi i djeluje na Ekonomskom fakultetu, ali je izuzetno posvećena isto tako glagoljaškoj kulturi, odnosno glagoljici kao baštinskom pismu. Napisala je i nagrađivani roman Az, koji je sada već doživio nekoliko izdanja, 2020. godine svoje posljednje, za koje je moja mentorica pisala i pogovor. To je zapravo, vezani smo jasno, vezani smo strukom, vezani smo zapravo i lijepim prijateljskim vezama i suradnjom. Pratimo i Andizet, pratimo kreativnu riznicu, uključujemo se, sudjelujemo kada god je moguće. Znademo sve i o muralima, rado pokazujemo i studentima taj ambijent u kojemu sada glagoljica vrlo, vrlo
jasno živi u Osijeku 21. stoljeća. Je, i neka tako lijepo je to. Recite mi malo o crkvenoj slavenistici, je li ona zapravo neizbježna u razumijevanju zapravo cijele kulture pisma hrvatskog, ono radnih početaka hrvatskog pisma? Vjerujem da je zapravo za sve Slavene, pa tako i za Hrvate, jer mi smo povijesno pa i filološki gledano zajednica naroda koja je prilično kasno pokrštena. Dogodilo se to tijekom srednjega vijeka, dakle u onim zapravo razdobljima velikih soba naroda, ali tako od 4. prema 7. stoljeću. Međutim, mi smo već u tom nekakvom razvijenijem srednjem vijeku pokršteni, pa tako i zajednica nekadašnjih Hrvata ili tipra Hrvata. Dolaskom na ove prostore pokrštavani smo u nekakvim trima kristijanizacijskim valovima, najprije kako mi tumačimo studentima u onom dodiru s domicilnim romanskim stanovništvom, pa nešto pod utjecajem, dakle, karolinške, odnosno franačke renesanse i najzad ovaj zapravo uspješniji postupak kristijanizacije zasigurno se povezuje sa Svetom Braćom, Konstantinom, Čirilom i Metodom, inače srednjovjekovnim grčkim intelektualcima koji dolaze iz bizantskog civilizacijskog kruga, ali su posredstvom različitih diplomatskih politika onoga vremena, dakle, i samoga Bizanta i Franačkog carstva, na posljedku i Rimske crkve, odnosno tadašnjega poglavara Rimskoga, dospjeli među Slavene, najprije u Velikomoravsku kneževinu, dakle područje današnje Češke, pa onda i Slovačke. Ondje su učinili te prve nekakve kristijanizacijske misijske pomake i ustalili su, odnosno uglavili u jednu slavensku zajednicu po prvi put jezik, dakle staroslavenski ili starocrkveno-slavenski, koji je prilagođen potrebama te slavenske jezične zajednice, kneževske već. Unaprijedili su tako ne samo crkvenu organizaciju i jasno uz taj jezik i pismo, je li tako, to je najprije bilo glagoljično, poslije i čirilično pismo, unaprijedili su ne samo crkvenu organizaciju takve jedne mlade slavenske kneževine, nego i čitav zapravo njezin državotvorni, da tako kažemo, i kulturni ustroj. Njihova se djelatnost vrlo brzo preljeva i na ostale slavenske zemlje, pa tako i na hrvatske zemlje. U to doba najprije, dakle, primorsku Hrvatsku, pa i ovu planinsku ili gatsku, odnosno panonsku. I rekla bih da sad postoje nekakve otvorene pretpostavke kada su se Hrvati u to rano doba srednjeg vijeka susreli s dijelom Svete Braće. To se vjerojatno dogodilo ili za vrijeme kneza Domagoja ili za vrijeme kneza Branimira, dakle 60. ili 80. godina 9. stoljeća. Sad ostaje otvorenom pretpostavka je li putem, dakle, bizantskih centara vlasti na našoj obali ili pak putem ovih baš ruralnih predjela koji su već bili okupirani, da tako kažem, hrvatskim slavenskim življem. I od toga doba zapravo kontinuirano ta baština Čirilometodska, zovemo ju, živi među Hrvatima sve do 19. i 20. stoljeća. Ona se prije svega očituje u uporabi glagoljičnog i čiriličnog pisma, ali i latiničnog, koje je bilo pod značajnim utjecajima ovih dviju sestrinskih azbuka na našim prostorima. Očituje se jasno u kultiviranju staroslavenskog ili starocrkveno-slavenskog, kako kažete, književnog jezika. On je prije svega, dakle, bio u živoj uporabi u liturgiji. S vremenom se zapravo samo i sveo na liturgiju, pa se zove i lingua sacra Slavena, odnosno svetim jezikom Slavena i Hrvata. Međutim, u hrvatskoj kulturi konkretno on je do kraja 13. stoljeća obnašao sve funkcije koje je mogao i treba obnašati jedan književni protostandardni jezik. Dakle, njime se aktivno narod služio i u crkvi i, da tako kažem, ili da se poslužim riječima akademika Stjepana Damjanovića, na sudu, dakle u administrativno-pravnim tekstovima i u prepisci. To govorimo o glagoljici, naravno. Govorimo, dakle, o crkveno-slavenskom jeziku i glagoljičnom pismu koje je bilo pretežno, odnosno dominantno pismo kojim se taj jezik i njegove različite varijacije zapisivao na našim prostorima. Dakle, glagoljičnim pismom, ali treba reći i ćiriličnim. Dakle, mi često put to zaboravimo spomenuti, a Hrvatsko je današnje, dakle, nacionalno područje itekako razvijalo ćiriličnu pismenost i to posebnoga, dakle, zapadnoga ili hrvatskog tipa, praktično od 11. stoljeća, od povelje Kulina Bana, čiji su prijepisi nastali u Dubrovačkoj republici sve do
sve do 19. i 20. stoljeća. Postoje čak nekakvi pouzdani arhivski podaci da su posljednje osobe koje su se ćiriličnim pismom među Hrvatima služile kao materinjim preminule 90. godina 20. stoljeća. Da. Dobro, razumljivo je vjerojatno zbog čega se nekako ćirilično želi malo zaboraviti obzirom na hrvatsku vjerojatno povijest. Pa ja vjerujem da su sad i ti refleksi već u zamiranju, tako da ti kompleksi ili refleksi ili kako bi se već, mi zapravo imamo kao zajednica odgovornost apelirati dakle i na važnost te baštine. Upravo je sada 2020. godine su naši bliski suradnici, mi dakle djelujemo, profesorica Lukić i ja na Filozofskom fakultetu u Osijeku, naši su bliski suradnici s Filozofskog fakulteta u Zagrebu, profesor Mateo Žagar koji je moj drugi mentor i je pokrenuo jedan postupak prijepisa, vrlo latiničnog prijepisa, vrlo jednog značajnog ćiriličnog spomenika našeg ranog novog vijeka, riječ je o Libru od Nozije Hrazloga iz Dubrovačke, dakle konteksta Dubrovačke ćiriličke pismenosti, želeći zapravo na taj način, dakle tim objavljenim prijepisom ukazati na važnu obljetnicu, dakle na 500 godina praktično od kada je taj spomenik sastavljen, a to je bilo 1520. godine. Da. Recimo sad malo više o vašoj knjizi o kojoj ste dobili nagradu. Zove se Književnimi radnjami za crkvu i domovinu, ukoliko sam dobro čak to i izgovorio što se tiče akcenata. Da, pa jeste, vjerujem da jeste. Mislim, knjiga ima, možda će neki pomisliti, malo pretenciozan naslov, ali zapravo je riječ o odavanju poštovanja osobi koja je pripremila taj misal kojim se ova knjiga bavi za tisak koja ga je sastavila. Riječ je o hrvatskom jezikoslovcu Dragutinu Antunu Parčiću, inače rođenjem Krčaninu, koji je u 19. stoljeću posredstvom, dakle, biskupa, već spomenutog biskupa Strossmayera i historiografa Franje Račkoga, pridružen tom zadatku obnove hrvatsko-glagoljskih liturgijskih knjiga. Mi smo malo čas zagrebali ovu problematiku rekavši da su hrvatski prostori bili od uvijek, dakle, od 9. stoljeća glagoljaški. Međutim, tijekom povijesti, naravno, ta je glagoljička baština postupno i u Hrvata počela zamirati i nekako se svodila i na jedan suženi geografski prsten sjeverne Dalmacije i primorske Hrvatske, ali i na suženi funkcijski obruč same liturgije, ili tako, odnosno više to nije bio polifunkcionalan jezik, niti je glagoljica bila baš u toj mjeri polifunkcionalno pismo, nego se sve više nekako kanalizirala ili usmjeravala ka crkvi, odnosno rimokatoličkoj hrvatskoj liturgiji. Mi smo potom jedinstveni sinovi Rimske crkve, jer smo taj privilegij ili tako govorenja mise, služenja previjerskih časova imali, dakle imali smo privilegij to činiti na jeziku koji nam je vrlo srodan, da ne kažem jednak, kada je riječ o hrvatskoj inačici staroslavenskog jezika. Međutim, kažem, sve do tog 19. stoljeća ta je baština postupno zamirala i u drugoj polovici 19. stoljeća kao nekakav odgovor zapravo i na preporoditeljska nastojanja biskup Strossmayer skupa s Franjom Račkim pokreće pitanje obnove ćirilometodske baštine kao nekakav napor unutar već postojećih evropskih ćirilometodskih idejnih strujanja, ali on želi zapravo obnovom ćirilometodske baštine postići i nekakve demokratske, kulturne, nacionalne, političke promjene. Dakle, ali dakle, sljedeći put jezika i pisma iskona. Međutim, kažem, biskup Strossmayer nije bio jezikoslovac po svojoj primarnoj, dakle, znanstvenoj formaciji. Bilo je potrebno u tom smislu formirati odbor u komu će se naći stručnjaci, dakle, nadležni stručnjaci koji će biti sposobni te naše liturgijske knjige koje su se sada već stoljećima zapravo sve manje i izdavale su se i u nekakvom drugačijem rusificiranom ruhu, dakle, pripremiti ih za tu kulturnu obnovu. I taj posao pripao je već spomenutom Dragutinu Antunu Parčiću, koji je jedan takav misal kao temeljnu liturgijsku knjigu hrvatskog novocrkveno-slavenskog tipa i uglatog glagoljičnog pisma ispratio u život. Ona je objavljena 1893. godine i njezino treće izdanje iz 1905. godine zapravo je posljednja hrvatsko-glagoljska liturgijska knjiga
u Hrvata. Dakle, posljednja funkcionalnom glagoljicom otisnuta knjiga, to se vrlo često ističe, akademkinja Nazor posebno je zaslužna za oblikovanje te formulacije. Ja se još nekad znam našaliti pa reći da je to hrvatsko-glagoljski zadnji tisak, ako imamo prvo tisak iz 1483. I dakle, ova knjiga zapravo je u načelu moj doktorski rad, obranjen 2016. godine, koji se bavi svim silnicama što proizvode Parčićevo djelovanje na tome glagoljskom misalu iz 19. stoljeća. Da, i kako se sad to negdje, kako se sad to izgubilo? Vjerojatno latinizacijom, utjecajima, pa se više, naravno, kao i danas utjecaj Amerike i utjecaj na naše pismo, vjerojatno je to tako nekako slijedi ide. Neki bi rekli da je bitka unaprijed bila izgubljena, odnosno da je glagoljaštvo u Hrvata već zašlo u toliku silaznu dinamiku, dakle silaznosti, odnosno silazne putanje, da je ovaj napor biskupa Strossmayera i čitavog tog obnoviteljskog pokreta druge polovice 19. stoljeća je već bio uzaludan, ja se možda ne bih s tim složila u toj mjeri. Još se uvijek... U mjeri da je uspio progurati do kraja. Da, da, oni su ipak značajne zapravo pomake postigli i mi trebamo imati na umu da je glagoljica, zahvaljujući i tom njihovom nastojanju, danas dionica hrvatskog kulturnog i nacionalnog identiteta, zaštićeno nematerijalno kulturno dobro naše, da mi s elementima te naše staroslavensko-glagoljske kulture izlazimo u svijet, u Europu, u ostatak svijeta, prezentiramo se njome, a 19-stoljetni znanstvenici bili su zapravo ta kralježnica preko koje se zapravo i znanje i popularizacija prenijelo do nas, dakle do suvremenosti. Oni su zapravo bili nezaobilazan faktor u očuvanju, tumačenju starih znanja, ali i u proizvodnji novih znanja. Naravno. Tako da vjerujem da mi smo im zapravo zbilja u svakom smislu dužni. Mislim, među njima, tim Čirilometodijancima 19. stoljeća bili su i sami vrhovi slavistike, primjerice Vatroslav Jagić, koji je isto tako Dragutinu Antunu Parčiću mnogo pomogao u oblikovanju ove knjige, a za kojega znamo da je zapravo jedan od otaca moderne slavističke znanosti. Pa prema tome mnogo im dugujemo, dakle i u ovom identitetskom i u znanstvenom smislu. Bez njihova djelovanja, kažem, bilo bi zapravo nezamislivo danas baviti se filologijom. Naravno, sada vjerojatno tako i će buduće generacije reći kako duguju gospođi Blažević Krezić na tome što ste eto opet oživjeli taj duh, odnosno bavite se baš tom tematikom. Ja bih rekla da mi, pogotovo mi mlađa, već smo o tome malo razgovarali prije nego je službeno počeo ovaj dio emisije. Mi smo, dakle, dionici te mlađe generacije, ipak netko tko, ja bih rekla, nije doslovno odriješiti remenje s obuće naših učitelja. Ja mislim to zbilja iskreno, zato što je i sustav obrazovanja danas drugačiji. Mi smo već, mi milenijalci, ali tako, već smo neka generacija površnijeg karaktera, pristupamo stvarima na drugačiji način, ne udubljujući se toliko i ne posvećujući se toliko koliko se to nekada činilo. Obrazovni sustav čini mi se uopće tako presložen, on se prilagođuje drugim potrebama našeg društva i sve je mnogo, dakle, vizualnije, trenutačnije, površnije, ima to svojih prednosti, ali vjerujem da tu discipliniranost koju su imali moji mentori ili mentori mojih mentora, mi ipak nećemo moći doseći, da. Ali dobro, u nekim drugim stvarima vjerujem da će opet mlade generacije dati svoj obol. Naravno, više se toliko i ne bavimo tim nekim bitnim pitanjima. Evo, danas smo i o Eshilu razgovarali malo i o velikim umovima. Eto, nadamo se da će biti velikih umova i da ćete upravo to biti vi i barem netko iz vaših i mojih generacija. Imamo još, evo, spomenuti kratko, još imamo vaša, evo, tu knjiga nam stoji Od Pavlimira do Riči Šokačke. Isto tako vaša knjiga izdana
Ja bih sada rado predstavila problematiku. To je zapravo lijep proizvod, sad knjižni proizvod, kojim se i filozofski fakultet, barem onaj segment filozofskog fakulteta u kojemu sam i sama aktivna, to je odsjek za hrvatski jezik i književnost, to je katedra za hrvatsku jezičnu povijest i dijalektologiju unutar koje djeluje, može pohvaliti. Dakle, to je jedan knjižni proizvod kojim se mi sada u skorije doba zbilja možemo pohvaliti. Riječ je o zajedničkom katedarskom projektu, o jednom svečarskom zborniku kojim smo u zasluženu mirovinu ispratili profesoricu Ljiljanu Kolenić, sveučilišnu profesoricu koja nam je svima zapravo bila mentoricom, koja je se bavila hrvatskom dijalektologijom i poviješću hrvatskog jezika i koja je na pravi put, da tako kažem, znanosti ispratila i profesoricu Loretanu Farkaš i moju mentoricu, profesoricu, jednim dijelom profesoricu Milicu Lukić i njezina asistentica, sada već docentica, formirana profesorica Silvija Čurak, kolegica s naše katedre, glavnom je urednicom ovoga zbornika, a ja sam pomoćnom urednicom, a kažem, zbornik se zapravo sastoji od 29 znanstvenih, stručnih i popularnih priloga objavljenih u 2021. godini koji obilježuju zapravo jednu zavidnu akademsku karijeru naše profesorice Ljiljane Kolenić. Svi autori koji su sudjelovali u ovom zborniku na ovaj su ili onaj način bili povezani s profesoricom Kolenić, s Filozofskim fakultetom u Osijeku, s našom katedrom, našim odsjekom. Tako da, evo, ukazali su i profesorici i nama veliku čast sudjelujući u tom zborniku koji su recenzirale također naše uvažene profesorice s odsjeka za hrvatski jezik i književnost, profesorica Zlata Šundalić koja se bavi starom hrvatskom književnošću i profesorica Vlasta Rišner zadužena za aspekt suvremenog hrvatskog standardnog jezika i naravno profesorica Milica Lukić. Eto, hvala vam lijepo na ovom iscrpnom govoru. Evo, već smo i završili. 20 minuta je prošlo. Hvala vam što ste bili naš gost. Idemo mi dalje, nastavljamo s programom. Ostanite uz naš program. Uskoro se vraćamo. Bio je ovo Otvoreni studio i doktorica znanosti Vera Blažević-Krezić s nama. Nadam se da ste uživali i ponešto naučili.